posle Sarajeva očekuje nas još jedan derbi sa Širokim koji je isto tako važan, ako ne i važniji od Sarajeva. Očekujem jednu utakmicu gdje će moji igrači, nadam se, dati svoj maksimum na toj utakmici, ponoviti disciplinu koju su imali u Sarajevu i nadam se uz pomoć naših navijača koji su svo vrijeme u Zrinski da ćemo pobijediti i osvojiti nova tri boda. Što se tiče ovoga okupljanja ovdje, ovo je sigurno nešto što bi trebali možda i češće raditi, tako da se svi nekako zajedno sjedinimo i budemo jedan dio Zrinskog, jer niko ne može bez navijača, klub ukoliko nema navijače, to je odmah prazan klub, znači ne postoji, znači jedino ovako s jednim omasovljavanjem i jednom ljubavlju prema klubu možemo svi zajedno još više postići. Pa naravno, evo, ovim putem ja i pozdravljam i pozivam vas da uvijek i pozivam ih uvijek da bodre igrača i do sadašnjem dijelu i nikad nije bilo dobro, to moram reći uvijek, aplaudirali su i ono što je bitno jeste da njima igrači isto tako vrate svojim odnosom i zalaganjem na terenu.